Drage Posavke i dragi Posavljaci, dragi svi prijatelji, svi ljudi dobre volje, želim vam čestit, blagoslovljen ovogodišnji Božić u svoje osobno i ime društveno-kulturne platforme za Bosansku Posavinu. Društveno-kulturna platforma za Bosansku Posavinu i svi mi u njoj svjesni smo da se ove godine mi Posavljaci nećemo fizički moći susresti u našoj Posavini, ali Posavina je u našim srcima, u našim dušama i gdje god smo mi i Posavina je. Zato svima vama, dragi prijatelji, želimo poručiti i ovaj puta da se svim srcem, svim svojim snagama borimo da nam Posavina i ostane tamo gdje je uvijek bila, u našim srcima. Naravno, uz Posavinu, kada je ona u našem srcu, i Božić iz Posavine, i Badnjak, i ona prelijepa, prekrasna jela, i običaji, i polnoćka bit će u našim srcima, u našim dušama i u našim sjećanjima. U ovoj teškoj godini 2020. koja nam na neki način ne obećava baš nešto puno bolju 2021. godinu, mi moramo biti svjesni da se moramo i mi zalagati kako bi nam bilo ljepše. Ono što je do nas, ljudi iz Bosanske Posavine, nikada nije došlo u pitanje. Naučili smo raditi, naučili smo nositi našu tradiciju i naše običaje. Neka to bude i dalje dio svih nas. Neka vam je još jedanput sretan i blagoslovljen ovaj Božić. Dragi prijatelji, živjeli!